namjeravate učiniti za obojicu kandidata kako bi se smanjili administrativni troškovi i silna papirologija kako bi zainteresirani građani Širokog Brijega registrirali svoj OPG ili obrt putem mobilnih aplikacija za jedan dan? Izvolite, gospodine Pavkoviću, vi pa ćemo... Pripremamo sad nedjeljno. Na tragu je što su radili neke druge općine u smislu da se može sve to online napraviti. A ja se nadam da će to biti ukruzeo, da će mi imati više. Jako, neko ko ima sve zahtjeve, može sve poslati, čak i to je moguće, pa da mi otvorimo onaj obrt na takav način. Iako stranke najčešće dolaze kod nas osobno, pa se raspitaju prvo šta, kako, tek onda donose papire i otvaraju. Hvala lijepa, gospodine Vasiću. Ja sam zato sve uvodi da imamo aplikacije građanu, tako da preko te aplikacije možemo dolaziti do svega, a najprije moramo ukinuti ono, hvala vam još jedan papir. Možeš samo da bi mi to mogli, znači mi moramo biti uvezani sa čitavim sustavom, znači da bi otvorili neki obrt, vi morate donijeti potvrdu iz mirovinskog, potvrdu iz porezne, potvrdu, ne znam ja, iz 3-4 institucije, a ništa ne znači što mi kao grad imamo to sve dostupno, ako vi opet morate ući u 3 neka objekta da bi dobili određene papire da možete otvoriti obrt u trgovačku radnju. Hvala lijepa. Imate li namjeru, ako budete izabrani za gradonačelnike, smanjiti previsoke administrativne takse za socijalno ugrožene osobe i razvojačene branitelje prigodom izdavanja lokacijskih, građevinskih dozvola te svih drugih dozvola koje se izdaju u službama grada Širokog Brijega? Izvolite. Ja najprije ne znam koliko ne iznose, pa ne mogu baš reći koliko bi smanjio ili ne bi, ali mogu garantirati da će biti jako prisutno. Ja mislim da nisu previsoke, da su realne, da su na tragu svih drugih općina i gradova. Znači, to je propisano zakonom, nije to proizvoljno nešto. Okay, hvala lijepo. Jel ima netko iz publike pitanje? Nema? Ja mogu ja. Izvolite. Ja bih, Goranka Tomas. Ja bih htjela pitati gradonačelnike, ima li i jedan u planu kako bi riješio promet kroz grad Široki Brijeg i parking? Bili smo govorili, možemo još malo proširiti, izvolite gospodine. Ja se ispričavam, ako ništa, je već bilo. Mi smo tu na raspolaganju. Izvolite gospodine. Znači, ja sam za gradnju garaža javno-privatno partnerstvo i znači ćemo mjesto. Nisam malo prije spomenuo, ali recimo jedna od projekcija ovog tima 30 ljudi s kojim ja radim je i ovu cestu da bude doslovno jednosmjerno, bez parkinga. Pošto tamo nemamo nogostupa od drveća, a drveća nećemo uništiti nikad, imamo namjeru šetnicu izmjestiti 1 metar u cestu i 80 cm napraviti biciklističke staze, da poslije toliko godina sličimo malo na evropski grad. Hvala lijepa. Ja mogu se složiti s time, znači ono ulicu parkirana stopno automobila, a ja ne znam gdje bi mi izmjestili. Pa evo, mogu ja još... Čuli ste odgovore, izvolite. Znači, u onu ulicu je parkirano 100 automobila, par ljudi javno naplaćuje parking, grad nije nikada ni odlukovao naplati parkinga, to je ispred gradske uprave i gradske uprave nikad ništa nije podijelo. Hvala. Imate li namjeru ukinuti pauzu za doručak od 30 minuta o javnim poduzećima i javnim ustanovama, jer ta pauza nigdje na svijetu ne postoji osim kod nas u Bosni i Hercegovini, te tu pauzu organizirati na način da netko uvijek ima službujući za pultom dok svi ostali organiziraju za zakonom predviđenu pauzu za doručak. Dakle, da ima dežurna osoba koja ostaje, da ne budu uredi potpuno zaključani ili šalte sad. Evo ja o ovom pitanju, pričam već godinu dana i to mi je jedno od rješenja. Hvala, gospodine Pavkoviću. Pauza kao pauza zakonom je propisana zakonom. Šta vam bih sad kažem? Propisana je zakonom, ali može li se ta pauza napraviti tako da... Može se napraviti, može se organizirati da uvijek nekoj službe bude dostupan za sve informacije. Eto, potpuno se slažem da to bude tako. Da to treba napraviti. Jel imate iz publike ikakvo pitanje još? Ne može pitanje. Izvolite. Ja doma, Vilević. Pitanje kao građani, ne kao novinar. Pitanje za obojicu. Vaš stav o subvencioniranju prve nekretnine za mlade bračne parove, ne bi pa radili se o kući ili stanovima ili
pogotovo stanove je danas nemoguće nekoj prosječnoj obitelji gdje i dvoje radi kupiti bez nekog dužeg kredita 20-30 godina. I drugo samo pitanje vezano za subvenciju privatnih dječjih vrtića, s obzirom da se gradski vrtić sa preko 200.000 maraka, ako se ne varam, godišnje subvencionira, cijene su donedavno bile skoro iste, čak i skuplje nego kod privatnih vrtića, dok privatnih u posljednjem razdoblju podižu te cijene. Neki gradovi u našem okruženju koji možda nisu toliko financijski jači kao Široki Brijeg subvencioniraju i privatne vrtiće i prvu nekretninu. Čisto vaš stav o potom pitanju te neke demografske politike. Mogu ja odgovoriti. Hvala lijepo, izvolite gospodine. Mogu ja odgovoriti, to je jedna, što je jedna od mojih tema, znači peticiju koju su radili roditelji za subvencioniranje vrtića. Ja nisam pokrenuo, ali sam je podržao i dijalog učestvovao u njoj. Znači, to se mora napraviti preraspodjelom novca, pogotovo onoga koji nam se odljeva na sve strane. Tu u reviziji vidimo da smo izgubili sudskih sporova 180.000 maraka. Ne znam zašto, po meni, vjerojatno zbog nemarnosti. Recimo, taj novac možemo. S druge strane, ulaganje u vrtiće i u mlade, spomenuli ste, znači, mladima u nemogućnosti financijske pomoći. Možemo izići u susret, grad ima toliko zemljišta još uvijek, hvala Bogu, to je gradsko, znači prvu nekretninu dati, ako ne može grad dati besplatno po nekoj simboličnoj cijeni. S druge strane, radili smo projekciju, bio uključen gospodin Pavković u tu priču na vijeću, 3 milijuna maraka koja su bila namjenski za industrijsku zonu Kneškolje, došla su u županiju i na relaciji županija grad, a namijenjeni su gradu, na relaciji županija-grad, nestali su. Gospodin Pavković vjerojatno ima nekako suvislo objašnjenje, ali to nije 3 milijuna maraka, to je otprilike 20 stanova od 60 kvadrata za mlade obitelji po tržišnim cijenama. Dobro, ovako, koliko sam ja razumjela pitanje, da li će grad subvencionirati kupnju prve stambene nekretnine za mlade obitelji? Kad postanete gradonačelnik, hoćete li uvesti to i hoćete li subvencionirati na planu jeli, demografske politike, privatne vrtiće jednim dijelom kao i što su gradovi u okruženju. Primjera rade, evo Livno subvencionira 3 privatna vrtića. Hoće. Kako bi djeca imala mjesto, roditelji mogli zbrinuti svoju djecu. Hoćemo, jer ima još jedan način na koji se može riješiti. Recimo, gradski vrtić koji je ostao jedan, jer tako, više nije u funkciji. Bila su dva, Čelica, Trnoružica, jel? Jedan vrtić uvijek bio. Sa dvije uprave. Ali nije to tema. Recimo, grad ima neupražnjeno 12 mjesta, koliko mi se čini, koje po zakonu može još uvijek uposliti. Tako piše u reviziji. Ja čitam reviziju. Znači, zašto tete u vrtiću ne bi bile uposlenice gradske uprave, a radile u vrtiću? S tim bi smanjili teret troška vrtića. Dobro, to se odnosi na gradski vrtić, ali da li ćete subvencionirati privatne vrtiće pod pomoć? Naravno. Ja sad iznalazim načina kako uštediti što više para da te novci odu u privatne vrtiće kao subvencija. Znači, neće nam biti roditelji različiti koji imaju djecu u gradskim vrtićima i oni koji imaju privatni. Vrtić nije čuvanje djece. Vrtić je za mene prva odgojno-obrazovna ustanova. I ja jednako tako tretiram i gradski vrtić i privatni vrtić i poduzet ću sve da se napravi što više subvencija. Evo, mogu javno reći da će biti vrtić, da će koštati, ako ja budem gradonačelnik, između 120 i 150 maraka, nijedne marke više. Hvala lijepa, gospodine Pavkoviću. To je sve lijepe bajke. Nisu bajke. Znači, mi imamo 1000 djece u našim vrtićima. Ako bi vrtić koštao 120, to mi bi morali dati 170 maraka po svakom djetetu. Znači, to bi bilo 170.000 mjesečno, neka 2 milijuna maraka godišnje. Tako. Tako. Otkud ćete vama puno? Planirate li? Pa nemate nikakve ulaganje u koga rade, to ste pa. Molim vas, ne između sebe nećete komentirati ni diskutirati.
Znači, nemate u planu subvencionirati privatni vrtić? Znači, mi smo imali izdvojenih nekih 100.000 komercijalnih maraka, bilo je nekoliko sastanaka, nažalost nije se ništa uspjelo dogovoriti. Mi financiramo, sufinanciramo gradski vrtić i unutar njega pokušavamo držati cijenu evo što nižu koliko možemo, znači da bude niža od tržišne, tako da kažem. U nekom smo planu, to u narednim godinama, kad svaki upis koji bude rađen u dječjem vrtiću gradskome, da se unutar javnog poziva prijavljuju djeca koja su socijalno ugrožene kategorije i, ili djeca koji nemaju jednog roditelja ili takve neke kategorije. Znači, na taj način mi bi njih mogli pomoći direktno da oni budu smješteni u gradskom vrtiću i da mi tu možemo korigirati cijenu koju oni plaćaju. A pomoć svim vrtićima, to je jednostavno nemoj. A nemate namjeru raspisati, na primjer, određeni poziv i privatnim vrtićima da se sa projektnim aktivnostima ili zahtjevima prijave pa to razmatrati? To možemo, pa mi sad imamo izdvojena sredstva za to, ali jednostavno... Neće niko da ih uzme. Neće niko da ih uzme. Hvala lijepa, ili imate još... Mi smo tražili da oni zadržaju cijenu, da ne dižu cijenu vrtića, a da mi njih subvencioniramo jednim dijelom. I oni su pristali. Vlado, još jedno pitanje i onda više nema. Ovo ću pitati kao građanin, a ne ispred braniteljskog portala .ba za ubojicu. Ali da mi odgovore bez uvijanja. Koga činite odgovorni za masovno iseljavanje naših mladih, branitelja i članova njihove obitelji zadnjih godina i žrtve, odnosno Širokog Brijega? Možda se ne čini u Širokom, ali moja uža rodina, prijatelji i kumovi, praktično cijele obitelji su iselile iz okolice Širokog Brijega i šire. Ali direktno mi govorite koga činite odgovornim za ta događanja. Ko je odgovoran? Ko je odgovoran? Ko je odgovoran? Gospodin Vasić. Znači, moja ćerka iz Zrca otišla. Ja mogu pitati ko je odgovoran za to. Visoko obrazovani se obrazovan. Ćerka je pravnik u Minhenu u privatnoj poliklinici, nije mogla dobiti svoj posao. Ja kao branitelj nisam imao apsolutno utjecaj na to. Dragi moj Vlado Subarče, ja mogu postaviti isto tako pitanje, ali u ovom momentu ne mogu imenovati nikoga. Ja samo mogu reći institucije, a to je malo neprimjereno. Hvala lijepo, gospodine Pavković. Ta masovna neka odlaženja, ja ne vjerujem baš da je to istina. Znači, mi konstantno pričamo tu o gužvi u gradu, svi su kafići puni, svi su restorani puni, puni vrtići. Znači, nisam baš siguran da je toliki odlazak ljudima ponekode, uvijek nekode. Ne mora uopće biti socijalni neki ili ekonomski razlog. Hvala lijepa. Mislim da nisam sam dobio odgovor do kraja vezano. Za subvencioniranje, ja? Za subvencioniranje prve nekretnine. Imate to možda u vidu, planu, spozorom na neke gradove, pa simbolički, bar ako se ne može već po kvadratu, to može biti samo simbolički. Preko dozvola ili slično. Simbolički ili na neki način. Da, dotakli ste se još jedne teme kako grad ima zemlje, nažalost. Zbog nametnutih odluka visokog predstavnika o raspolaganju državnim zemljištem, grad sa onim neka površinama kojima je raspolagao, nažalost više ne može uopće raspolagati. Tako da mi nismo uopće u stanju nekome sve i da želimo evo, pokloniti 1000 kvadrata za neki plac, mi to sad više ne možemo napraviti. Ja bih malo proširila kao moderatorica ovo pitanje, da li postoji mogućnost da u proračunskim sredstvima, u ostalom koliki je proračun Širokog Brijega grada? 20 miliona. 20 miliona. Pa u okviru tih 20 miliona pronaći, nije to veliki broj mladih obitelji koji su evo žive na području Širokog Brijega 3 godine, jedan od uvjeta, pa kupovina prve stambene nekretnine, da se subvencionira po kvadratu 100-150 maraka poput općina, odnosno gradova u okruženju. Ali ne više od, ne znam ni ja, neke 65 ili 70 kvadrata. To nisu velika sredstva. Da li možda imate takvu mogućnost da planirate ovaj proračun? Pa kao što sam rekao, to može biti samo simbolično nešto. Znači neka velika sredstva značajnija, mi u proračunu ne možemo izdvojiti za takve stvari. Dobro, 6500 maraka ili 7000 maraka nije mala pomoć mladima koji kupuju prvu stambenu nekretninu. Slažem se. Da li je moguće, i ako je moguće, da se odgovori kada i na koji način je planirano financiranje rada tijela mjesnih zajednica?
Evo, pitaju iz mjesne zajednice Uzavići konkretno, a odnosi se to na sve mjesne zajednice u Širokom Brijegu i predsjednika, dakle vijeće mjesne zajednice i predsjednika mjesne zajednice. Ja na ovo pitanje ne mogu odgovoriti, ja nisam vlast, a to je pitanje za vlast. Ako postane vlast, da. Kad vidim zahtjeve, ja i ne vidim, ne znam na šta se odnose. Za funkcioniranje mjesne zajednice? Ja stalno pričam o tome da ću ulagati srednja mala poduzetništva u mjesne zajednice. Za mene je svaka investicija kapitalna investicija. Znači, to se odnosi i na mjesne zajednice, pogotovo na vodovode. Ja naglašavam... Nismo se razumjeli, gospodine Laziću, sa pitanjem funkcioniranje i financiranje, sufinanciranje rada tijela mjesnih zajednica. Dakle, vijeća mjesnih zajednica, predsjednik mjesne zajednice. Od prostora, od struje, telefonskih troškova, minimalne naknade za rad, mislim da se na to odnosi ova pitanja. Piše u revizorskom izvješću da su oni već zato dobili 438.000 maraka. Gospodine Pavković. Evo ja ću pokušati. Rad u mjesnim zajednicama je volonterski. Znači, mi pomažemo mjesne zajednice sa njihovim troškovima koji imaju tipa struje ili takve stvari. Nažalost, ja znam da recimo predsjednik mjesne zajednice, posebno neke veće mjesne zajednice, ima mnogo posla i mnogo obaveza koji se tiču rada, posebno ako on radi odgovorno svoj posao kako bi trebao. Tako da ja tu donekle čak i rekao bi da poštujem tu neku odluku da on ima neku naknadu barem za svoje neke stvarne troškove koje ima. A u smislu funkcioniranja normalno da grad stoji rad mjesne zajednice u potpunosti. Pa mogu se dovezati samo, spomenuo sam 438.000 maraka, ali odakle je postavljeno pitanje, moguće da nisu dobili ništa, jer ovdje piše da su pare raspoređene bez kriterija i netransparentno. Idemo na sljedeće pitanje. Isto se tiče mjesnih zajednica. Mjesne zajednice su nukleus jeli lokalne samouprave, ona prva stuba sa koje se počinje. Da li planirate barem jedan put godišnje održavati sastanak sa građanima mjesnih zajednica i vijeća mjesnih zajednica, barem jednom godišnje da to uvedete u praksu? Izvolite, gospodine Pavković. Pa nema razloga da ne sastavljamo. Mi imamo često sastanke sa mjesnim zajednicama. Sad to je samo stvar formalnosti, znači da bude prisutno čitavo vijeće mjesne zajednice kod njih. Ja bih rekao da je mjesna zajednica vrlo, vrlo bitna u svom radu, ona je tu da prepozna neke probleme na terenu, da te probleme prenosi i grad, onda da grad dalje u suradnji sa županijom i drugim organima vlasti pokuša naći neko rješenje za njih. Hvala. Naravno da ćemo sastavati ne u gradskoj upravi, nego u mjesnoj zajednici. Ja ću biti svaku mjesnu zajednicu poslušati probleme i napraviti sve što može gradska vlast za poboljšanje. U tom smislu jeste bilo pitanje, sastanak sa građanima mjesnih zajednica na terenu. Pitanje, imate li plan za razvoj turizma za obojicu kandidata, zaštitu prirodne i kulturne baštine? Gospodine Pavkoviću. Dobro, mi smo u našem programu predili neke određene smjernice kojima ćemo krenuti u sljedeće 4 godine. Tako da sigurno plan imamo, prvenstveno tu, ja bih rekao da je prvi korak u osnivanju turističke zajednice koja bi bila nositelja, da je rekao, i svih tih nekih turističkih aktivnosti. Ona bi dalje u suradnji sa gradom razvijala određene elemente turističke ponude. Znači, moramo iskoristiti potencijal Borka, blizinu Međugorja i moramo napraviti neke sadržaje na Mostarskom blatu, sportski centar koji će isto tako privući turiste, bilo sportske aktiviste, bilo znati da bi bilo. Vezano za turizam bilo je, je li Borak onako zarastao dovoljno turistički iskorišten? Ma naravno da nije. Naravno da nije. Imamo, evo sad ćemo se osvrnuti na naše prijatelje iz Ipoškog koji su napravili od kravica turistički bum. Ne treba puno ulaganja da mi nešto slično tako napravimo sa Borkom, a Borak ovakav kakav je, nije potencijal, nažalost. Hvala lijepa, gospodine Pavkoviću. U Borku ima dosta privatnih površina, tako da u nekom smislu javnog nečega dosta je teško to iskombinirati jedno s drugim, tako da kažem. U Borak je određeno, dosta stvari napravljeno je i ulagano je, posebno u šerce, staze, odmarališta, signalizaciju neku,
dva mosta, sve to napravljeno u smislu da se kanjon Borča stavi u što bolju funkciju. Još ovo jedno pitanje se odnosi na Borak, što je sa ziplajnom u Borku? Izvolite. Ziplajn je dan na upravljanje našim GSS-u. U biti, ako ste zainteresirani za Borču, tako nešto, vi se javite njima, oni organiziraju tu turu i prevezu vas s jednog razlika kraj kanjona. Koje infrastrukturne projekte u Širokom Brijegu vi smatrate prioritetom i koje radove planirate realizirati što se tiče obnove vodovoda, cesta, gradskih i ruralnih, odvoda za oborinske vode i kanalizaciju, postavljanje kampi za smeće i sl. Gospodin Vasić. Evo, znači, u prethodnim odgovorima sam naveo par tih stvari, znači rješavanje parkinga i rješavanje šetnice kroz našu glavnu ulicu. A vodovodnu infrastrukturu u svakom slučaju moramo popraviti u gradu, a tamo u selima gdje je nema, to je prioritet dovesti je. Recimo, osnovne škole u Mostarskom Blatu još uvijek piju vodu iz Četrinje, što za 21. stoljeću niti je primjereno, a mogu reći nije ni normalno. Hvala lijepa, izvolite gospodin Pavlović. Dobro, završetak vodovoda svakako je prioritet. Mi trenutno privodimo radove kraju na vodvodu Knežbolje, također vodvod Ljivojci isto su u fazi sekundarnih priključaka, također radi se vodvod Dobrkovići, normalno Vlatski vodvod da je ogroman kapitalni projekat koji sigurno se ne može tako lako isfinancirati iz gradskog proračuna, tako da će treba puno sredstava sa više razina da bi ga mogli isfinancirati. Lijepa, iz publike ili imate pitanje? Nema za sada. Zašto prečistač otpadnih voda nije otvoren? Mora li rijeka biti kanalizacijski ispust? Gospodine Pavković. Koliko mi vremena dajete na to pitanje? Pa hajmo 2 minute. Naš prečistač je vrlo komplicirana jedna priča. Znači, koja je krenula prije nekih 6-7 godina s raspisivanjem prvog poziva u žurnalu Europske unije, na kojem smo mi dobili pozitivno mišljenje od EIB-a, pa koji su nam bez ikakva razloga ponovno povukli, pa smo ponovno raspisali drugi natječaj, pa smo tu dobili ponovno zeleno svjetlo, sklopili ugovor sa izvođačem i krenuli radove. Radovi su trebali možda neka 3-4 mjeseca, onda ni centralni nadzor ima istekao njihov ugovor, ako nemamo nadzora, radovi ne mogu ići dalje. Pa smo čekali godinu dana da Federalno ministarstvo poljoprivrede i šumarstva izabere novi nadzor, pa dok smo njih uveli ponovno u posao, pa su oni radili ponovno nekih godinu dana, pa ima ponovno istekao ugovor. Znači, 3 puta imali smo probleme sa centralnim nadzorom. Kako vam kažem, mi smo krajnji korisnici tog VATSAM programa, nažalost, mi se tu najmanje pitamo. Mi slušamo sve ove više distance od državne i federalne do Europske investicijske banke i radimo po njihovim pravilima i naputcima. Nažalost, lijepa. Evo, ja nemam uvida u to, gospodin Pavković fino priča, ja znam samo da ne radi i ne znam kad će proraditi i da to dugo treba. Hvala lijepa, izvolite. Kratko, znači sva oprema što se tiče pročistača je u prostorijama u kojeg pročistača, znači sve je dolje, čeka se sada samo da se to namontira i pusti u pogon. Znači, ako se sve bude po redu, sljedeći mjesec trebao biti probni rad prvog bazena. Hvala lijepa, izvolite. Pitanje za obojicu, odgovor je jednostavan, samo sa da ili ne. Za razliku od aktualnog gradonačelnika Mire Kraljevića, koji nije imao snage, hoćete li se vi uspjeti suprotstaviti i reći dosta firmi FEAL i Širokog Brijega da ne ispušta otpadne vode u rijeku Urlaču? Da. Ima sigurno treba raditi na rješenju tog problema. Da. Da, znači da, treba raditi, dobro. Hoćete li šutiti kao dosadašnji gradonačelnik Širokog Brijega kada se u gradu dogode nemili slučajevi premlaćivanja nedužnih mladića iz Uzarića od strane rukovodstva i djelatnika policijske uprave Široki Brijeg, ili će progovoriti bez obzira o kome je riječ za obojicu kandidata? Znači, ja ukoliko imam točne podatke, naravno da će se oglasiti. Ukoliko ima neprovjerene šture, opet će se oglasiti na nekakav primjereniji način tome.
jer neću sigurno šutiti, ali neću mi napasti bez razloga. Hvala lijepa. Ne podržavam nikakav oblik nasilja, tako da tu treba ispitati sve elementne čimbenike i utvrditi šta je se tu točno desilo. Hvala. Pitanje od sugrađana jedno jeste, hoćete li ostati nijemi i na nezakonito postupanje djelatnika doma zdravlja koji djeluju u uskoj svezi s djelatnicima policijske uprave Široki Brijeg u svim takvim slučajevima na štetu građana Širokog Brijega? Vjerojatno vezano za ovo prethodno pitanje, premlaćivanje. U kriminalnim radnjama su svi jednako krivi, bez obzira s koje strane dolaze i gdje rade. Sankcionirati. Koga god treba sankcionirati, što se mene osobno tiče. Hvala lijepa. Izvolite. Samo pitanje za obojicu. Pretpostavljam da obojica imate više projekata i planova u budućem razdoblju ako osvojite povjerenje građana. Za što ćete prvo uraditi, promijeniti? Što je vaša želja da prvo promijenite, uradite u Širokom Brijegu kada postanete gradonačelnik? Evo, znači, najprije ću promijeniti odnos vlast i građana. To će biti prvi korak. Znači, gradska uprava će morati biti dostupna svakom građaninu, ne mogu reći 24 sata dnevno, ali za radnog vremena, a ja ću biti dostupan 24 sata dnevno. Hvala lijepa, gospodine Pavković. Ja mislim, gradska uprava dostupna svim. A po pitanju projekata, ima dosta projekata koji bi bili prioritetni. Sad malo mi nezgodno izdvajati nešto. A ne mora biti projekt konkretno, neka vaša želja kao građana možda što možete odmah promijeniti, djelovati ili se na nešto bazirati možda već u prvim mjesecima mandata? A ja bih svakako volio po centru grada ove radove maksimalno brzati da tu napravimo jedan mali iskorak. Hvala lijepa. Kada će biti završen vodovod u selu Ljubotić, gospodine Dalbić? Ja malo prije sam nešto spomenuo na to pitanje, znači jedan dio vodovoda Ljubotići već se pušta u pogon, tako da kažem, znači kroz nekoliko mjeseci trebalo biti sve završeno, biti treba napraviti još jednu vodu spremu za gornji dio sela Buhoja, ako se ne varam. Ja nisam uključen. Niste uključen. Kada će biti završena kanalizacijska mreža u potpunosti? To je teško. Sad mogu da budati. Znači, mi smo raspisali dva natječaja, tako da jedan koji se odnosi na, ja ću reći BRI, ne znam koliko vama sad to tu znači, i drugi se odnosi na korito rijeke Ugrovače koji bi spojio praktički, bio bi beza Trna, omogućio bi čitavom Trnu praktički da se spoji na kanalizacijsku mrežu. Znači to ide dio od kroz korito rijeke Lišce, dio iza rotora vamo, pa sve do Benta u gradu. Vezano za rijeku, još jedno pitanje, kako mislite otvoriti rijeku da bude na ponos, a ne ovako zarasla od izvora do mosta? Je li rješenje zapošljavanje par osoba koje će voditi brigu o urednosti korita? Nekada davno je uređeno korito, a danas je razrovano vrbama i svakojakim samoniklim rastinjem koje pokazuje nebrigu. Svakako da treba raditi maksimalno na uređenju korita rijeke. Treba imati jednu ekipu, oformiti je da ona bude u čitavom tom nekom, rekao bih, ljetnom periodu dostupna, ne samo za to, i za neke druge radove po gradu koje bi trebalo, evo. A za koje možda nitko nije direktno nadležan. Evo, ja mislim da ima nadležan, znači Komin, a Komingu niko ne može osporiti ako nemaju resurse da uzme kooperante da obave taj posao svako nekoliko, kako se ukaže, pa treba, pa da nam je rijeka čista i da nije zarasla, ne mogu reći pitka, ali skoro. Što ćete poduzeti u vrijeme velikih kišnih oborina kada se začepe šahtovi za odvod vode pa nam ulice doslovno postaju rijeke? Gospodine Pavkoviću. Treba redovno raditi na održavanju i čišćenju svih šahtova unutar grada, gradskog područja. Ima još jedan dio koji treba napraviti kada se bude sada radila rekonstrukcija gdje će ići izmjena određenih šahtova i način upojnih šahtova. Tako da će jedan dio će se sanirati kroz sljedeću godinu dana. Znači ja u zadnjih 20 godina nisam vidio ispiranje šahtova pod tlakom, bilo vodom, bilo zrakom, što se u normalnom svijetu radi. Možda sam ja to prepustio da se dešavalo, ali očito za veliku vodu u gradu nije se radilo.
Što namjeravate poduzeti kako bi svaka mjesna zajednica u Širokom Brijegu dobila živu vodu jer je 21. stoljeće? Gospodine Pavković. Malo, to da, pitanje, smo govorili. No, no, treba raditi na završetku svih tih projekata. Uložiti što više sredstava, odnosno koliko je moguće sredstava da se to pokrene i da se goni do kraja. Hoće li to trajati kraći duži period, ali ne smije stati. Hvala lijepa. Iz publike li ima? Izvoli. Ovo je ako neka. Evo, ako imamo gradsko groblje, to je Mekovac. Uzeto je gradsko samo iz formalnosti kako bi grad Široki Brijeg postao grad, ali nažalost ono je toliko zapušteno da jednostavno nadležne službe koje su tu kao Kolming, sad gospodin Žare je spomenuo, znači nisu u stanju pobrinuti se da gradsko groblje bude primjereno građanima Širokog Brijega i da na primjereno mjesto mogu doći, znači naši pokojni stanovnici i biti tu pokopane. Znači, da li će grad Široki Brijeg napokon srediti to gradsko groblje ili će uzeti neko drugo, a ovo ostaviti jer je formalnosti reda uzeto samo. Hvala lijepa, gospodine Pavković. Hoće. Ja sam mišljenja da treba urediti sva tri gradska groblja. Ja ih smatram gradskim. Znači, groblje Sajmište, Bijeli Brijeg i Mekovac. Mrtve nećemo razlikovati da li su gradski ili prigradski. Kazali ste gospodine Pavkoviću hoće, što hoće? Uredi ga. Uredi ga, znači. Znamo o čemu se tu radi. Uh-huh. Znači ima jedan projekat napravljen uređenja toga groblja. Iako smo mi to nedavno smo to raspravljali. Uh-huh. Nažalost, tim projektom nisu definirane oborinske vode koje stvaraju određenu problem, tako da to će trebati ponovo preprojektirati da bi moglo to biti kako treba. Možete poduzeti kako bi se zaustavile izborne krađe, interesno, klijentelističko i rodijačko zapošljavanje u svim javnim ustanovama i javnim poduzećima grada Širokoga, što je evidentno na svakom koraku i to upravo od stranke HDZ BiH. Gospodin Pavković. Ima li toga? Stranačkog zapošljavanja. Ja postavljam pitanje vaših sugrađana. I ja kažem. Ja mislim da je to maksimalno preveličano. Znači, uvijek jedan dio određeni ljudi radi u gradskoj upravi, u javnim institucijama. Znači, 25% možda naše neke populacije tu unutar grada radi u javnim institucijama. Tako da... Mogu ja primjer, nije osobne razine, ali čisto da bude jasno. Evo, recimo, gospodin Pavković je zaposlio svoju ženu mimo natječaja, ali po zakonu. Znači, po zakonu je, ali je po meni mimo rada. Toga neće biti što je gledan gradonačelnik. Mogu ja postaviti pitanje? Izvolite. Mogu ja samo malo. Može, izvolite. Kako je po zakonu, ako je po zakonu, ili nije po zakonu, ako je po zakonu? Po zakonu je, ali je nemoralno. To sam rekao. A zašto? Aj, dobro, evo, ako nema, rekli smo da nećemo osobna pitanja na osobnoj razini, nema smisla, stvarno nije u redu, nije fair. Izvolite. Nisam niti u jednoj stranci, stvarno, ali me zanima kako u jednoj stranci može biti svi iz rodine. I hoće li se to primjenjivati u gradskoj upravi? Tako, ako struju dođe do... Iz iste obitelji, ja. Ne iz iste rodina, znači sad imaš svoga u stranci, nekoga, i je li hoće li ta imati svoga rođaka, svoga brata, svoju sestru i tako. Evo, sad, isključivo na... Znači, stranačko zapošljavanje, hoće li se prestati sa tom praksom? Evo, izvolite. Znači, iz sektora u kojem sam ja do sad radio, bio poslije moj brat. Nije bio privilegiran, mi smo braća kući. On je tamo radio neki drugi svoj posao i on je iz firme u kojoj sam ja njemu mogao pomoći ako bi bio nepotizam, odšao je raditi Njemačku. Toliko o stranačkom. Da, mislim da smo pitanje više odnosno na vašu listu. Na listu, da, listu. Na listu. I sad, hoće li ta, na primjer, evo, sad vi dobijete mandat, u 4 godine građani glasaju za vas, i hoće li tako s te liste isto se okrenuti vama na gradsku upravu? Daj Bože da ste vi u pravdu uzmano svi liste,
onda bi radili drugačije. Kako bi radili drugačije? Ako se temelj tome ne promijenio. Nećemo dijalog. Evo ja bi samo da mi odgovore kolege. Vjeruju građani. Građani će to prepoznat, a ne ja. Lista je pred građanima, nije ni pred mnom, ni pred vama. A ko bira listu? Gospodine Pavkoviću, nećemo osobna pitanja na ovakav način, izvolite gospodine Pavkoviću. Ali vidim da jeste u stranicu i da ne prepredi na ključi. Nišu nisu. Ali vidim, jasno. Vezano za... Jer s imamo problema s nekim strankama već prije, pa čisto radi toga. Molim vas. Ne, obrati mi se, pa ništa sve u redu, izvinite. Ovo nije način komunikacije. Izvinjavam se. Naša lista sastavljena je 30 kandidata, svi su iz različitih mjesnih zajednica, nema nikakve veze jedno s drugima, tako da nije ništa. Mogu ja sam. Hvala lijepa. Završili smo sa tom pričom. Pitanje za gospodina Lasića. Kako komentirate činjenicu da se protiv nositelja liste HDZ-a 1990. za gradsko vijeće Josipa Pinjuha na općinskom sudu Široki Brijeg vodi kazneni postupak za počinjenje kaznenog djela za nesavjestan rad u službi? Znači, to je čista laž, mogu reći da je laž. Gospodin Pinjuh je to dobio na sudu i pokrenuo je već tužbu protiv osoba koje su iznijeli javnost. Hvala lijepa. Publika? Ja ako mogu, kakav će biti odnos grada prema medijima? Jer imam osjećaj da grad financira RTV, HC Bosnu i još neke medije, ali dok privatne medije ne financira, što ugrožava slobodu novinarstva i neovisno novinarstvo. Lijepa, izvolite gospodin Masić. Meni su svi mediji isti, svi mediji dragi koji prenose istinu. I kad neće imati svi jednaku potporu s tim da moramo razgraničiti, televizija HC Bosne mora imati veću pomoć nego drugi neki mediji. To je, ja mislim da je to neka krovni mediji nas Hrvata u Bosni i Hercegovini. Da li se zalažete za financiranje svih relevantnih medija i privatnih? Naravno, koji će opet ima prenosi sve stanje u gradu. Hvala lijepa, bit će još jedno pitanje. Izvolite gospodine Falkoviću. Radi televizija Hercegovine Bosne je naša neka krovna televizija. Mi kao grad, čak smo suvlasnici jednog dijela i mi plaćamo na osnovu našeg udjela godišnji određeni iznos sredstava. Što se tiče drugih medija, ja sam potpuno za to da mi njih jednim dijelom financiramo određenim dijelom za neke njihove projektne aktivnosti. Dakle, po pozivu, javnom pozivu, za dostavljanje projektnih prijedloga. To sam i mislila pitati to pitanje. Što se tiče općinske radiopostaje, odnosno gradske, Široki Brijeg, kako se to financira? Jedan dio ide iz proračuna, jedan dio ima svojih vlastitih prihoda. Od promidbe putem radio postaje, tako. Mislim da je to radio obaveza bilo. Ja moram sveći. Novih javnih vrtića i parkova za djecu, igrališta. Planirano proširenje postojećeg gradskog vrtića i u sklopu svih naših centralnih škola planiramo širenje dječjih igrališta. Hvala lijepa. Ja se slažem s tim da se gradski vrtić postojeći, ne znam pa se može širiti, to treba odrediti struka. Da li se može širiti ili ne, ali ako se ne može širiti, ja sam bio za to da se nam sluši i napravi puno veći kvalitetni i zato nam više vidi. Jedno pitanje koje mene osobno jako interesira, to je, vraćamo se, imamo dovoljno godina svi, znači 41 minus 12 i vama minus 12 u 2012. godinu, kad je bio snijeg u Širokom Brijegu, 1,20 m, kod moje kuće u gradu. Primijećeno je kako gradska uprava nije prikladno reagirala u toj izvanrednoj situaciji. Prepolovit ćemo snijeg na 60 cm. Što bi vi učinili kao gradonačelnik da se ponovi, ne daj Bože, 2012. ili zemljotres, jer civilna zaštita i službe su nedovoljno opremljene u takvim ekstremnim situacijama. Što bi vi kao gradonačelnik učinili? Jer ja sam tih dana bio svaki dan u gradu i primijetio sam ništa se nije radilo kako bi trebalo se raditi. Znači, ako spomenuli ste civilnu zaštitu, znači najprije trebamo opremiti puno bolje i kvalitetnije civilnu zaštitu. I čak
trebate organizirati što više ljudi da budu, da volontiraju u sportu civilne zaštite. A ja koliko vidim svake godine, izdaju se velika sredstva za održavanje cesta i točno su nabrojane ceste koje bi se trebalo održavati. Do sada je to Alpina Komerc plaćala se godišnje 63.000 maraka, sad je Grand Trans, plaćamo se 120, vjerojatno očekuju veći snijeg. Hvala lijepa gospodine Pavkoviću. Bilo je to davno, dobro, što mi kažemo, mi nismo navikli na takve vremenske neprilike, ja ću tako reći. Mi izdvajamo svaki godine određena sredstva, znači za čišćenje snijega i održavanje ulica u zimskom tom periodu. U tom trenutku je kada je to bilo, normalno naša, mi nemamo nijednu gradsku službu koja ima toliko mehanizaciju da može početi taj snijeg, znači Mostar je čistio snijeg danima poslije nas, a imao puno više imao mehanizacije, ali smo mi u svakoj mjesnoj zajednici angažirali ljude koji god imao strojeve, radio i čistio ceste tada da to što brže i idu. Lijepa. Vezano za jednu obilaznicu, kako se planira otvoriti grad prema obilaznici, je li ulica, e sad hoću ja pravi akcenat reći, Zoričevini javna ili pripada naselju ili Zoričevini? Sve. Kako se javne. Je li ulica na Zoričevini javna ili pripada naselju? Ulice su sve javne, da li su adekvatne za proširenje, to je neka druga stvar, to treba struka odlučiti. Naravno, uz suglasnost mještana, čije se mišljenje mora uvažiti, tamo je veliki broj stanovnika, tamo je puno djece, tamo je dječje igralište. Moramo da se računati sve. Hvala lijepa, izvolite. Isto. Dobro, okej, ulice su sve javne, normalno. Ti postoji određeni dio prostora iza naselja Zoričevine, koji je pogodan za širenje i koji će se sigurno u doglednom vremenu naseljiti se širiti u smjeru. Tako, kakve će tu biti solucije, će biti neka prometnica, će biti neki most koji će tvoriti taj tamo potez, to ćemo vidjeti kako će. To je trebala neka studija i vozbosti prometne, ali tako nešto da pokaže to. To je najbolji voza nam. Hvala lijepa. Pitanje koje je također stiglo od vaših žitelja, na koji način ćete privući investitore? Imate li u planu olakšice i poticaje za zakup poljoprivrednog zemljišta? Gospodine Karolić. Malo prije ono što sam rekao, nažalost mi nemamo puno poljoprivrednog zemljišta koje možemo dati najem, s kojim grad raspolaže. Tako da tu baš nemamo nekog prostora za neku veliku pomoć. Prvi pitanja. Na koji način ćete privući investitore? Imate li neke olakšice? Mi imamo stvarno jako gospodarstvo. Svaki dan imate na svim portalima mogućima, traže se uposlenici za rad. Tako da ja mislim da je gospodarstvo tu, da je tu prisutno, da mi možemo samo stvoriti i omogućiti uvjete u smislu zona postojećim našim gospodarskim subjektima, to bi bilo sasvim dovoljno. Ovako, hoćete li potpisati, kada postanete gradonačelnik i ako postanete gradonačelnik i za jednog i za drugog kandidata, i podržati deklaraciju o zabrani gradnje mini hidroelektrana u gradu, ili ćete dopustiti izgradnju mini mikro malih hidrocentrala i devastaciju okoliša i prirodnih resursa na području grada? Mini hidroelektrane, da, šta sve podrazumijate? Za ili protiv? Ja sam protiv načinu, jer imamo toliko vjetroelektrana, imamo toliko slunca, da bi mi štao i našu riječku, mislim da je to. Nimamo nešto vjerovati. Načelno isto protiv, iako nisam siguran da uopće na našoj riječi mogu biti, mi imamo samo jednu mini mikro. Ja ću reći elektranu, ona se nalazi na kanalu, ako se ja ne vjerujem, za drugu nije ni ne znam. Tako da evo, ovi solari su sad dosta popularni, vjetroelektrane, to su sve ovi čisti obnovljivi izvori energije, to možda bude to. A nisam siguran, na neki način bi se na rijeci tako nešto mogu napraviti, to bi zahtijevalo neke sigurno veće zahvate, tako da nisam ovdje. Niste zahvate, hvala lijepa. Evo, dragi moji sugrađani, znači ja dolazim van politike, dolazim iz realnog sektora, dolazim sa puno radnog i organizacijskog iskustva i mislim da znam šta mogu napraviti i hoću i imam vremena sve vas saslušati da nam svima zajedno bude bolje, da se otvore neki projekt u gradu
Ja u gradu 10 godina ne znam niti jedan projekt da se napravi osim ovih 100 metara asfalta gdje smo trebali da ispećijanje što se završio nakon 2 mjeseca. Grad mora izgledat primjerenije središtu Hercegovine. Široki Brijeg zaslužuje da bude centar Hercegovine i mi ga percepiramo kao srce hrvatstva, što će biti. Hvala lijepa gospodine Papoviću. Zašto bi sugrađani baš trebali izabrati vas za gradonačelnika? Kao što sam već prije rekao, evo upravo sam proveo zadnjih 11 godina radeći na razno raznim projektima. Grad je uložio stvarno dosta. Našli tu čak i brošure, vi imate 40 popisanih projekata koje smo mi implementirali u zadnje 4 godine. Njihova ukupna vrijednost iznosi 17 miliona maraka. Ove godine započeli smo projekata vrijednosti 4,5 miliona maraka, čija se realizacija očekuje do kraja sljedeće godine. Nastavit ćemo i dalje kontinuirano ulagati u komunalnu infrastrukturu. Radit ćemo na nekoj pozitivnoj transformaciji zajednice, odnosa prema radu, bolji, razvijeniji, moderniji, široki Brijeg, to je neki put kojim trebamo krenuti u sljedeće 4 godine. Hvala lijepa.